godine, od kada do kada to je jako miješano iz razloga što sam kao mladi igrač odlazio na posudbe razno razne, ovaj, tako da je to sve bilo, nijednom trenutku nije bio period, ajmo reći 4-5 godina da ja igram u Dinamo. I u jednom trenutku se desio transfer gdje sam otišao van, ali to nije ni blizu transfera nekog ozbiljnog, znači ja sam otišao i u Azerbejdžan iz Inter Zatišića. To je to. Tu nije bilo nikakvih ni posrednika, ni dogovora. Osta mi to jako ubrzalo. Koje godine ste došli u Dinamo? Jer to je bilo još u nekim omladinskoj školi? Tako, došlo 17 godina. 17 godina? 17 godina. Dobro, jeste imali neki ugovor? Ne. Ništa? Ne, kad se dođe u pomorski bolira i jeste, došao sam do ugovora. Kad ste došli do ugovora? Ne znam koliko su mi godina potpisivali stipendijski ugovore, to su vam onak, to su vam malte neko članarine nekih, ne znam koji, to je skroman iznos, a u tom trenutku mi nismo ni razmišljali o tome, nam je najbitnije bilo da potpišemo ugovor sa Dinamom, i to je to bilo. I kasnije smo... Apsolutno. Gdje bi recite, i potpisali ste i profesor tamo ugovor? Da. Kje ste to dogovara? Nema dogovora nikakvog, nema tu pregovora, ko u današnje vrijeme da se dođe sa agentom, s bilo kime, mi smo došli samo sa roditeljima, bez neke puno pitanja, to je u mom slučaju potpisao, presretan i to je to. Niste imali nijakog agenta? Ne. A ko je bio ispred Dinama? Se sjećate? Ne, apsolutno ne, to je... Gledajte, to su vam u moje vrijeme bili sa tog stipendijskog na prosječni ugovor, to su simbolični iznos, to sad nije neki veliki novac, to nije bilo pregovor. Pitam. I to vrijeme, ugovora, posljednika, čega, dobro situacije, onda se potpisuje za stipendijski ugovor i ponovna situacija je identična. Pokojni otac i ja išli na razgovor sa Zdravkom Mamićom i to mi je bilo, da li je to bio ugovor, punomoć, šta god, kažem, mi kao djeca vjerojatno nisam ni gledao, a na kraju krajeva, iako je to nešto bilo, mi nikad ni koriste nije imao ni Zdravko Mamić od mene, ni klub nije dobio odštetu od mene, tako da sad da je moja karijera, ajmo reći, nije se razvijala u toj nekoj putanji. Vi ste to potpisali po Zdravku? Dinamo? Ne. Pa neke sad nešto, da nešto puno moće li tamo nešto pričati? Kad sam, ne, mene je nazvao Zdravko Mamić i onda smo ja i pokudni odnosi odšli na razgovor u kafić Montiš. Nikakav Dinamo tu nije imao veze s tim. Dobro. Da. Ali Dinamo neće da se opisujete. Mogu vam reći da je bila jedna stvara, kada je mene poslao Zdravko Mamić. Te sam ja povodom tog poziva zajedno sa svojim momcem otišao na dogovor sa Zdravkom Mamićem. Ja sam nas ne sjećam da je to još da potpisivao. I bilo se na Anex i bilo što da sjećam. Znači, potpisivali jesmo. Ja ću vam reći iskreno šta te stvari, niti vi okrećete iz papira, niti gledate, vi potpišete, svoj ste potpis dali, okrenete se i idete dalje. Uvjetima, znači vjerojatno je bio na aneks ugovora, vjerojatno, ja stvarno ne mogu sad točno tvrditi. Ja držim to, vjerojatno. Nastavim sa pripremama svemu, gdje sam vam rekao, vi ste meni raskinuli ugovor, na što su mi rekli, ok, nema problema, mi ćemo ga opet napraviti, ja sam rekao, nemojte se ljutiti, ja sam sad svoj put, krenuo sam prema Azerbejdžanu, gdje su mi bili jako korektni, čak su rekli ok, bili su iznenađeni, ali su rekli ok, odi na pregovore, ako tamo ne budeš završio, dobro si došao. Ja sam to tamo završio i od tu je. A ja ne mogu sad to, ja mogu reći raspon, ne znam, 30 do 50 tisuća, to je bilo cijela ukupna. Godišnje? Da. Dvojica muškaraca s kojima je Damir Urbanović razgovarao na engleskom jeziku. Tom prigodom je Damir Urbanović dao nešto na potpis, a ja se stvarno ne mogu sjetiti o čemu se točno radilo, niti sam ja to puno...
ja sam se vratio u spačionicu i nastavio dalje trenirati. Evo, istrazi ste spominjali da mi je Damir Probanović dao određeni dokument na potpisu nazočnosti stranih osoba, pa jeste se bar bolje sjećali. Toga bio sam pozvan ponovno u upravu kluba, s time da se ja ne mogu sjetiti kome točno upravu kluba zvao i zbog kojeg razloga. Jedino čega se sjećam jeste to da sam ja otišao u računovodstvo kluba gdje me je primila Vesna Jurajić, koja je u to vrijeme bila šefica računovodstva NK Dinamo. Tom prilogom mi je Vesna Jurajić predala jedan novčani iznos u gotovini. Ja se sada stvarno ne mogu sjetiti iz kojih razloga je meni taj novac bio predan. Možda je meni Vesna Jurajić tom prigodom i rekla zbog čega se meni taj novac predaje, ali se ja toga sada stvarno ne mogu sjetiti. Isto tako, ne mogu se sjetiti da li sam tom prigodom potpisao djelo kako priznanicu kojom bi potvrdio primitak tog novca. Također, ne sjećam se da li me taj novac bio isplaćen u kunama ili u eurima.